putovanje grupe 5, koja sadržavala Blicher, Lützow i Emden, je bilo najkraće, no ne i bez svojih uzbuđenja, i zadaća pred njom nipošto nije bila lagana. Prvo neugodno iznenađenje je bila britanska podmornica Triton, koja je 8. travnja oko 17 sati uočila njemačku eskadru. Pogrešno je identificirala brodove kao Gneisenau, Nürnberg i jedino ispravno Emden. Podmornica se spremala napasti srednji brod u formaciji, Lützow, a kad je u cik-cak manevru Blicher iznenada otkrio svoj bok. Kapetan Faul Paizi je lansirao svih 10 torpeda s udaljenosti od 7 km i brzo zaronio. Na svoju žalost, precijenio je brzinu njemačkih brodova i torpeda su prošla iza Blichera, bliže Lützowu. Podmornica je odmah zaronila i pokušala poslati radio poruku sat i pol kasnije, no morala je zaroniti kad je otkrio njemački zrakoplov. Ponovno je izronila tek u 19:45 kad je poslala informacije o admiralitetu. Podmornica Sunfish je oko 20 sati i 30 minuta također opazila njemačku eskadru, no bila je predaleko za napad. Preostale britanske podmornice u području, Orzel, Trident, Seal, Clyde i Turent, su dobile naredbu da zauzmu poziciju na izlazu iz Skagerraka i presretnu njemačku eskadru na izlazu u Sjeverno more. No, to nije bilo njeno odredište. Oko 23 sata njemački brodovi su ušli u vanjski dio Oslofjorda, u kojem su svjetionici bili ugašeni sukladno ranijoj norveškoj naredbi. Gašenje svjetionika je bio znak da Norvežani očekuju napad i na njemačkoj eskadri se razvila rasprava da li ubrzati do maksimuma kako bi se iznenadili branitelji ili nastaviti po planu. Admiral Kumec je odlučio nastaviti planiranom brzinom od 18 čvorova. Uskoro se susreo s prvim norveškim brodom, kitolovcem Pol 3, na koji je stavljen reflektor i top od 76 mm. Nakon dovikivanja i čak i sudara s torpednim čamcem Albatros, njemački brod je otvorio paljbu i brzo uništio Pol 3, no ne prije nego što je odaslan radio signal o stranim brodovima u tjesnacu, te su lansirane i signalne rakete. Kapetan Pola 3 Leif Welding Olsen je poginuo, a njegov brod je potopljen. To su bile prve norveške žrtve u operaciji Weserpunkt. Njemačke nade o mirnom ulasku kao osloboditelji su brzo propale. Fjord kojim se dolazi do Osla, Oslofjord, je dug čak 120 km. Tjesnac Drobak ga razdvaja na vanjski, širi dio fjorda i unutrašnji uži. U širem dijelu je postalo nekoliko topova od 150 i 120 mm i reflektora na otocima Balearn i Rauoy, međusobno udaljenih 7 km. Ti otoci su također bili baza za patrolne brodove. U retrospektivi bilo bi puno sigurnije iskrcati trupe na širem dijelu fjorda umjesto rizičnog prolaska kroz uži dio do samog Osla. No budući da se očekivalo da njemačke trupe na zapadu Norveške neće biti tako lako opskrbljivati morskim putem koji će prekinuti Kraljevska mornarica, pojačanja su mogla najsigurnije doći preko najsigurnije rute, preko Osla. Stoga je njegovo rano zauzimanje bilo imperativ i rizik prolaska kroz prolaz Drobak je prihvaćen. Nakon što su uočene signalne rakete s Pola 3, podignuta je razina spremnosti i njemački brodovi su ubrzo uočeni sa otoka Balearn i Rauoy. No gusta magla i zasljepljujući njemački reflektori su otežali prepoznavanje. Nakon nekoliko hitaca upozorenja, 4 granate su ispaljene na brodove, no bez pogotka, a njemački brodovi nisu zvratili paljbu. Blicher nije čak niti uočio pad tih granata. Magla je brzo postajala sve gušća i daljnja paljba nije bila moguća. To je bilo u 23 sata i 50 minuta. Na norveškoj strani je dizana uzbuna, no u pola noći malo toga se moglo napraviti. Nitko još nije bio siguran da li se radi o britanskim ili njemačkim brodovima. Iza ponoći je došla naredba da se polože minska polja, no mine nisu bile ukrcane na brodove, pa to nije bilo odmah moguće izvršiti. Njemačka eskadra je tako prošla prvu prepreku. 6 njemačkih minolovaca su onda, po planu, prekrcali na sebe vojnike s većih brodova i odvojili su se da bi zauzeli otoke Balearn, Rauoy i obalni gradić Horten, dok je glavna eskadra oko 2 sata i 30 minuta nastavila prema Oslu. U 3 sata i 40 minuta njemačka formacija je naišla na 2 norveška patrolna broda, Alfa i Furu, no nijedna strana nije otvorila paljbu. U 4:10 norveški patrolni brod Otra je presreo njemački Albatros koji je žurio stići u formaciju nakon okršaja s Polom 3. Paljba nije otvorena, ali njemački brodovi su po prvi put identificirani i ta informacija je proslijeđena do obalnog zapovjedništva. Norvežani su po prvi put ove noći znali tko im je neprijatelj. Glavnina njemačke eskadre je u to doba ulazila u tjesnac Drobak, najopasniji dio puta.
Glavnina norveške obrane je logično bila smještena u njemu. Tvrđava Oscarsborg na otoku Sondreka-Holmen je branila prolaz, koji je dodatno bio zaštićen bitnicama od 150 i 57 mm na kopnu te torpednim lanserima na otoku Nordreka-Holmen. Zajedno s predviđenim minskim poljima i manjim brodovima u patroli, bila je to ozbiljna prepreka. Njemci nisu znali previše o tim starim utvrđenjima. Štoviše, zbog nedostatka obavještajnog rada, nisu uopće znali za torpednu stanicu, a topove na Oscarsborgu su smatrali prestarima da budu prijetnja. Oscarsborg uistinu nije bio prijetnja koja je mogao biti. 3 stara topa, Krupp od 280 mm u otvorenim ležištima su bili ozbiljna prijetnja. No manje od trećine potrebnog osoblja je bila na otoku u tom trenutku. Ostatak bi bio popunjen u slučaju mobilizacije, koja nije provedena. Ukupno su na otoku bila 24 topnika i još 70 neborbenih osoba, koje su pomagale oko punjenja, reflektora i komunikacije. Zapovjednik tvrđave je bio iskusni brigadir Birger Eriksen. Dostupno osoblje je stoga napunilo 2 topa, dok treći nije korišten. Punjenje granatama 255 kg je zahtijevalo korištenje dizalica i posebnih kolica, za što pomoćno osoblje nije bilo osposobljeno. Torpedna bitnica je datirala iz prošlog stoljeća. Bila je ugrađena u stijenu i stoga teško vidljiva. Imala je 3 lansirne cijevi ispod razine mora s još 6 torpeda u rezervi, odnosno ukupno 9. Torpeda su bila stara 40 godina i originalno su izrađena u Rijeci, u tvornici Whitehead, a imala su bojnu glavu od 100 kg eksploziva. Njome je zapovjedao donedavno umirovljeni komodor Andreas Andersen, koji se mjesec dana ranije vratio iz mirovine. Na topove na kopnu većina osoblja je stigla tjedan dana ranije i ono je bilo potpuno neiskusno u rukovanju s njima. Pridružilo im se 50 kadeta iz oblične topničke škole koji su omogućili da svi topovi budu u upotrebi. Iako je svo to naoružanje bilo zastarjelo, bilo je dobro održavano, redovito testirano i u nadolazećoj bitci potpuno funkcionalno. Njemačka formacija je prema naredbama trebala prvo poslati 2 minolovca u izvidnicu da se testira obrana. No ta 2 broda se nisu mogla pronaći iz Blihera u mraku i magli. Umjesto da pošalje neki od drugih dostupnih manjih brodova, admiral Kumec je odlučio ići na čelu s Bliherom, najvećim i najvrijednijim brodom. U 4 sata i 15 minuta reflektor s obale je obasjao Bliher, a u tom trenutku brod je zamalo pregazio i mali hidrozrakoplov koji je poljetao u izvidnicu. Na norveškoj strani bitnice su bile spremne već od prije ponoći, kad je Pol 3 uspostavio prvi kontakt s uljezima. Dogovor je bio da se paljba otvori bez hitaca upozorenja. Takvi hici su već ispaljeni ranije s obalnih bitnica na otocima Balearn i Rauoy, a područje prolaza Drobak imalo status ratne luke, Krieghavn. Stoga se smatralo da su uljezi znali u što se upuštaju. Brigadir Eriksen je znao da riskira svoju karijeru ako otvori paljbu na krivi brod, no smatrao je da je to mala cijena za čovjeka koji je već i onako bio pred mirovinom. Njemački brodovi su opaženi u 4 sata i 17 minuta, a naredba za otvaranje paljbe je došla u 4:21, kad su njemački brodovi bili udaljeni 900 metara. Birger Eriksen je izjavio: ili će me odlikovati, ili ću ići pred vojni sud. Paljba! Prva granata iz topa od 280 mm je pogodila i raznijela prostore iznad zapovjednog mosta Blihera. Svo osoblje u platformi za kontrolu protuzrakoplovnog oružja je odmah poginulo, a ono ispod nje i iznad nje potpuno ošamućeno. Druga granata je pogodila trup iza dimnjaka. Ležište protuzrakoplovnog topa od 105 mm je bilo uništeno, kao i hangar za zrakoplove. Jedan zrakoplov je bio spreman na katapultu, a drugi u hangaru, oba puna goriva koje je planulo. Osoblje u ovim prostorima je odmah poginulo, kao i velik broj vojnika ispod palube na mjestu pogotka. Drugi pogodak je započeo velik požar koji se širio pod palublje, te nestanak struje na sražnjem dijelu broda i prestanak rada kormila. Odmah je naređeno da se brzina poveća, te da se uzvrati paljba. Zbog pomutnje na zapovjednom mostu, razbijenih daljinomjera i prekinutih veza, glavna bitnica nije nikad pronašla metu. Sekundarni topovi su otvorili paljbu naslijepo na sve strane, no niti jedan norveški vojnik nije niti ranjen. U tom trenutku bitnice s obale su otvorile paljbu na brod. Topovi od 150 i 57 mm nisu promašivali na dometu od 1 km i čitavo nadgrađe broda je razneseno serijom pogodaka. Oko 20 srednjih i 30 lakših granata je pogodilo praktički svaki dio broda.
Požari su izbili na skoro svim palubama, sekundarni topovi su uništeni, struja je nestala i brodom se nije moglo upravljati zbog presječenih signalnih kabela. Zapovjedi za skretanje propelerima su izdavane preko kurira, te je brod morao usporiti da se ne nasuče. Torpeda su ispaljena da ne bi detonirala u lancirnim cijevima. Brod, prepun vojnika na svim palubama, je bio neupravljiva goruća baklja u tom trenutku. No najgore je tek dolazilo. Oko 4:30 Blicher je došao u područje djelovanja obalne torpedne bitnice. 2 torpeda su ispaljena, dok je 3. čuvano za moguću iduću metu. No više od toga nije bilo ni potrebno. Prvi je pogodio u područje prednjih topovskih kupola, a drugi u strojarnicu malo iza sredine broda, blizu mjesta gdje je druga granata od 280 mm eksplodirala. Drugi torpedo je bio fatalan zato što je voda prodrla u strojarnicu. Uskoro su sve 3 turbine bile bez pogona, a nedugo nakon i crpke su prestale raditi. Brod se kretao po inerciji i naginjao na pogođenu lijevu stranu. Sidro je bačeno kako se brod ne bi razbio o stijene fjorda. Nakon što je Blicher prošao kroz njihovo područje paljbe, norveški topnici su okrenuli paljbu na Lutzow, koji je bio 600 metara iza Blichera. I na njemu je naređeno otvaranje paljbe, no kao i sa Blicherom, mete nisu mogle biti identificirane u mraku. Brod je ubrzo pogođen s 3 granate od 150 mm. Prva je pogodila središnji top i iz upotrebe izbacila prednju topovsku kupolu. Druga se probila u sredinu broda, no bez veće štete za borbene sustave. A treća eksplodirala na palubi po sredini broda. 10 članova posade je poginulo i isti broj je ranjen. Dodati pogodci topovima od 57 mm nisu nanijeli veću štetu. S Lutzowa su opažene 2 eksplozije na Blicheru i smatralo se da je brod naletio na mine, budući da kopnena torpedna bitnica nije bila poznata njemačkim časnicima. Emden nije otvorio niti primio paljbu. Kapetan Thiele na Lutzowu je preuzeo zapovjedništvo i naredio povlačenje. Njemački topovi i dalje nisu imali jasne mete, norveška paljba je bila ubitačna s ovih udaljenosti, a minsko polje je značilo da je prolaz nemoguć. Norvežani su prekinuli paljbu u 4:40 kad su se njemački brodovi udaljili niz fjord. Blicher je u to vrijeme bio u sve težem položaju. Streljivo, uskladišteno na raznim nezaštićenim mjestima na brodu, je detoniralo od vrućine i požare nije bilo moguće ugasiti bez struje i funkcionalnih crpki. Topnici su upućeni da pomognu u borbi protiv požara, no bez uspjeha. U 5:30 je detoniralo skladište granata od 105 mm i nagib se naglo povećao. Gorivo se počelo izlijevati iz broda. Konačno je izdana naredba da se posada pripremi za napuštanje broda. No, brodice su bile uništene, kao i pojasevi za spašavanje uz ogradu broda, a većina posade i ukrcanih vojnika nije znala plivati. Udaljenost do otoka Asholmene je bila 300 metara, a do obale fjorda oko 500 metara. Kad je nagib broda dosegao 45 stupnjeva, naredba za napuštanje broda je konačno izdana, iako je dobar dio posade već ranije skočio u more. Oko 6:25 brod se konačno prevrnuo. Nekoliko minuta nakon toga čula se velika podvodna eksplozija i preliveno gorivo na površini mora se zapalilo i pobilo mnoge mornare koji nisu odmakli dovoljno daleko. Zbog pretrpanosti broda teško je odrediti njemačke gubitke. Brojke variraju od 400 do 800 poginulih, a nekih 1400 je došlo do obale. Mnogi su izgubili udove od mraza u hladnom moru ili na obali, budući da je temperatura zraka bila ispod nule. Također, mnogi nisu imali obuću, budući da su ju skinuli kad su skakali u more, pa su ju improvizirali od mokre odjeće, što je bilo grozno na zaleđenom tlu. Bilo je slučajeva gdje su mornari i vojnici toliko promrzli nakon 20 minuta u moru da su došli do obale, ali nisu imali snage da se popnu u stijene. Palili su vatre na obali da se zagriju. 100-tinjak norveških vojnika, koji su došli iz obližnja vojarne, nije imalo nikakvih problema da zarobi tu čitavu posadu, koja je bila iscrpljena, promrzla, puna opeklina i ozeblina, bez ikakvog oružja i volje za borbom. Ranjenima je pružena bolnička skrb koliko je bilo moguće. U 18:30 je norveški zapovjednik dobio naredbu za povlačenje i ostavio Njemce bez straže, efektivno ih oslobodivši. U 22 sata preživjeli časnici iz Blichera iz kopnene vojske su ukrali autobus i stigli do Osla oko ponoći, koji je već bio okupiran od strane padobranaca. Bitka je te noći bijesnila i u luci Horten, malo ispred prolaza Drobak. Nju je branio minopolagač Olav Tryggvason, jedan od najmoćnijih norveških brodova.
4 topa od 120 mm, jednim od 76 i 2 od 40 mm. Njemački minolovci R-17 i R-21 su oko 4:30 sa oko 120 vojnika uletjeli u luku u pokušaju da ju zauzmu na iznenađenje. Olav Tryggvason je prvo ispalio hice upozorenja, a onda je otvorio ubojitu paljbu na R-17 koji je eksplodirao dok su se vojnici iskrcavali. Paljba je otvorena i na R-21 koji se sklonio u obližnji zaljev, nasukao na plažu i iskrcao svoje vojnike tamo. Norveški pomoćni brod Rauma je teško nastradao u borbi s R-21. Olav Tryggvason je isplovio i stupio u borbu s većim njemačkim minopolagačem Albatrosom koji je bio oštećen i povukao se tražeći pomoć krstarica. Emden se oko 7 sati pojavila ispred Hortena, no ona i Olav Tryggvason se nisu opazili u jutarnjoj magli. Preživjeli iskrcani njemački vojnici su u međuvremenu zauzeli zgradu u središtu Hortena i zahtijevali norvešku predaju, a u suprotnom će uništiti grad bombardiranjem iz zraka i s mora. To je naravno bio blef, no do vremena, kad su norveški zapovjednici uspjeli uspostaviti vezu sa zapovjedništvom, ona je već bila u povlačenju iz Osla i takve odluke su prepuštene lokalnim zapovjednicima. Stoga je kontraadmiral Smith Johansen, koji je vidio Emden i znao da nema načina da se bori protiv nje i ostalih njemačkih krstarica, u 7:35 potpisao predaju grada, norveških vojnika, obalnih bitnica i brodova u blizini. Bitke za Rauoj i Bolearn su se još vodile. Rauoj se predao iako je utvrda bila u dobrom položaju da odbije njemačke napade, dok je Bolearn odoljevala dok se stari topovi nisu pokvarili, nakon čega se i ona predala. Olav Tryggvason je također preuzet i ubrzo uključen u njemačku mornaricu. Na Oskarsborgu brigadir Eriksen je obaviješten o predaji prednjih utvrda, no odlučio je nastaviti otpor. Među njegovim vojnicima nije bilo ubijenih niti ranjenih, a olupina Blüchera je bila dokaz snage tvrđave, koja je uspješno poremetila njemačke planove za rano zauzimanje Osla. Preostali vojnici, najviše Sucava, su iskrcani u luci Son, odakle su stigli do Osla kopnenim putem. Oni su rekvirirali kamione i autobuse u lokalnom području i uputili se put glavnog grada. Oskarsborg je međutim trebalo eliminirati i Luftwaffe je pozvana u pomoć. Napadi su počeli već u 7:45 i nastavili se tijekom čitavog dana. Posada se sklonila u sigurnost tunela u tvrđavi. Kako je dan odmicao i magla se dizala, i Lucau se pridružio bombardiranju svojim topovima od 280 mm. Čitav otok je bio pokriven dimom i prašinom. Telefonska veza je izgubljena, no norveških gubitaka nije bilo, a i topovi su uglavnom bili neoštećeni. U 18 sati njemački minolovci su iskrcali vojnike koji su s kopna zauzeli obalne baterije kod Robaka. Pregovori oko predaje Oskarsborga su započeli, no brigadir Eriksen nije htio Njemcima odati ikakve podatke o obrani Osla, osim da mine nisu položene i da njemački brodovi mogu pokušati spasiti posadu Blüchera. Eriksen je ipak znao da daljnja borba u izoliranoj tvrđavi nema smisla i pristao je na predaju. Njemački brodovi su prošli kroz Drobak tek 10. travnja u 8:45, 30 sati iza rasporeda. Na povratku na popravke u Njemačku idućeg dana, 11. travnja, Lucau je torpedirala britanska podmornica Spearfish i skoro mu otkinula krmu. Teška krstarica je provela godinu dana u popravcima, no njen zapovjednik, kapetan Thiele, je odlikovan željeznim križem za uspješan dovršetak operacija u Oslofjordu nakon potonuća Blüchera. Gubitak tog broda je bio težak udarac za Kriegsmarinu i otvorena je službena istraga. Kapetan Boldag je stradao nekoliko dana kasnije kad je njegov zrakoplov nestao na letu za Njemačku. Vojska je krivila baš njega za brojne gubitke, budući da je usidrio brod umjesto da ga nasuče, što bi potencijalno spasilo mnoge živote. Iako je brod bio pogođen različitim oružjima, u konačnici je vjerojatno mogao preživjeti svaki od tih napada pojedinačno i samo je njihova kombinacija u kratkom vremenu uzrokovala toliku štetu koja se više nije mogla kontrolirati. Posada je bila neiskusna i to je doprinijelo nemogućnosti da se požari dovedu pod kontrolu. Na norveškoj strani brigadir Eriksen je umro nakon rata te je bio predmetom 2 istrage koje su obje zaključile da je djelovao bez naredbi. Umro je 1958. godine kao ogorčen čovjek jer njegove akcije nisu priznate. To je ispravljeno tek 50 godina kasnije kad je u Oskarsborgu kralj Harald otkrio njegov kip i danas je općenito priznat kao norveški heroj.
Paralelno s operacijama u Danskoj, planirane su zračno-desantne operacije i na norveške zračne luke Fornebu kod Osla i Sola kod Stavangera. Zajedno s Aalborgom u Danskoj činili su osnovu njemačkog plana za uspostavljanje zračne nadmoći. Kjeller kod Osla i Kjevik kod Kristiansanda bi također bili zauzeti i osposobljeni u kratkom roku. Fornebu je bio najvažniji zbog blizine Osla, ali i ostali su bili bitni u uspostavljanju zračne nadmoći koja bi omogućila podršku brodovima i kopnenim trupama, prijevoz dodatnih vojnih jedinica zrakom i kontrolu mora, što je bilo najučinkovitije oružje koje Njemačka imala protiv kraljevske mornarice. Zato je bilo ključno da se ove zračne luke zauzmu u kratkom roku i neoštećene, kako bi zračne operacije mogle odmah započeti. Fornebu je bio vojna baza i stoga je desant na njega bio prva padobranska akcija u povijesti kojoj je pružan otpor. Doduše, protuzračna obrana se sastojala samo od 5 strojnica Colt. Norveško zrakoplovstvo nije bilo značajno, a najmoderniji lovci su bili 9 britanskih dvokrilaca Gloster Gladiator, upravo na Fornebu. Tijekom noći su držani u pripravnosti i u 4 sata patrola je prvi put identificirala njemačke dvomotorne bombardere. Njemački plan je bio poslati 8 dvomotornih lovaca Bf-110 koji bi potisnuli zračnu obranu, nakon čega bi 340 padobranaca iz 29 zrakoplova Ju-52 zauzelo Fornebu. Njih bi odmah slijedilo 900 vojnika u transportnim zrakoplovima, a teška oprema i zalihe bi došli morem. Međutim, ista gusta magla koja je otežavala borbu u Oslofjordu je stvarala probleme i padobrancima. Zapovjednik padobranaca Erich Walter i zapovjednik eskadrile Karl Dreves su se glasno svađali u zrakoplovu. Walter je htio iskočiti bez obzira na maglu, a Dreves je smatrao da je to preopasno, prvenstveno za zrakoplove. Stoga je kao nadređeni naredio odustajanje od operacije. Već je bio izgubio kontakt sa 2 svoja zrakoplova, za koje je smatrao da su se sudarili u magli i srušili. Međutim, 3 zrakoplova nisu primila radio poruku za okretanje. Drugi val je već bio u zraku i također je okrenut nazad za Njemačku. Zajedno s katastrofom Blichera, njemački planovi za Oslu su bili u potpunom rasulu u tom trenutku. Međutim, zapovjednik drugog vala, Richard Wagner, je primio odluku o odustajanju, no ona nije specifično spominjala njegovu eskadrilu. Budući da su se vremenski uvjeti poboljšavali kako su zrakoplovi prelazili Skagerrak i dolazili na norveško tlo, smatrao je da se obavijest ne odnosi na njega i nastavio je s misijom slijetanja na Fornebu sa svoja 3 zrakoplova, dok se ostatak okrenuo za Njemačku i već okupiranu Dansku. Bf-110 su se u konfuziji pridružili drugoj formaciji bombardera Heinkel 111. U tom trenutku 7 Gloster Gladiatora je uočilo i presrelo tu formaciju. U zračnoj borbi agilni gladijatori su oborili i oštetili po 2 Bf-110 i također 2 bombardera, za jedan svoj zrakoplov. Njemački zrakoplovi su koristili trasirna zrna, što je trebalo olakšati preciznost, ali je i olakšalo norveškim lovcima da znaju kad se izmaknuti. Budući da je Fornebu bio pod napadom, sletjeli su bez streljiva i goriva gdje god su mogli i većina ih više nije sudjelovala u zračnim borbama. Međutim, piloti su se kasnije pridružili obrani Velike Britanije. Preostali Bf-110 su započeli napad na Fornebu oko 8 sati ujutro. Kao i u ranijoj borbi, koristili su trasirna zrna, što je Norvežanima olakšalo zauzimanje zaklona kad bi njemačka paljba došla preblizu. No zbog slabe pripreme, većina strojnica je brzo ostala bez streljiva, a u konfuziji nitko nije mogao pronaći ključ od magazina. No, ni Njemcima nije išlo sve po planu. Bf-110 su trebali sletjeti na Fornebu čim ga padobranci zauzmu, no njih nije nigdje bilo. Njemačkim lovcima je ponestajalo goriva. U tom trenutku 3 transportna zrakoplova su se iznenada pojavila. No, umjesto da izbace padobrance, Ju-52 su na užas pilota u Messerschmittima počeli slijetati na branjenu zračnu luku. To su bili vodeći zrakoplovi drugog vala, koji nisu znali da zračna luka nije u njemačkim rukama kako je trebala biti. Norveške strojnice su otvorile paljbu i 50 do 60 njemačkih vojnika je poginulo, uključujući jedan Ju-52 koji je ranije oboren iznad Oslofjorda. U prvom zrakoplovu koji je sletio poginuo je zapovjednik drugog vala Richard Wagner. Bf-110 sada više nisu imali goriva i pokušavali su potresnuti norveške strojnice dok su slijetali na Fornebu. Prvi Messerschmitt je uništen u slijetanju. Ostali su prošli bolje, te, iako pogođeni, okupili su se na sjevernom dijelu zračne luke, skinuli strojnice sa sražnjeg sjedala i uspostavili obrambeni položaj.
Norveško pomoćno osoblje na zračnoj luci nije bilo naoružano i povuklo se. Druge skupine Ju-52 su pojedinačno nailazile i vidjeli kako Messerschmitti slijeću, te su mislili da je zračna luka zauzeta. Sjeverni dio nije bio branjen, njemački zrakoplovi su se tu okupljali, te su preživjeli vojnici pokušavali uspostaviti kontrolu. U tom trenutku su naišli izgubljeni zrakoplovi prve grupe s padobrancima. I oni su vidjeli njemačke zrakoplove na tlu i stoga nisu skakali, već su također sletjeli. Poruku da je Fornebu zauzet je poslao zapovjednik jedinice Messerschmitta. Njemačkom stožeru, koji je smatrao da je desant otkazan, je to došlo kao ogromno iznenađenje. Svi Junkersi prvog i drugog vala, koji su se okrenuli za Njemačku i Dansku, su se ponovno okrenuli i poslani su da pojačaju Fornebu. To je bila mala zračna luka i zrakoplovi su se morali parkirati na obližnje livade da stvore mjesta za nova pojačanja koja su stizala bez nekog reda i poretka, često se sudarajući na tlu. Barem 15 ih je nepovratno oštećeno u tim operacijama. No usprkos teškim gubicima zbog norveških strojnica, dovoljno njemačkih vojnika je uspješno sletjelo da potpuno zauzmu zračnu luku. Fornebu je stoga zauzet u zračnom desantnom napadu, no bez i jednog skoka padobranom. Padobranci su se brzo organizirali i započeli napredovanje prema Oslu pješice ili u ukradenim kamionima. Centar je bio udaljen svega 8 km od zračne luke. Norvežani su se evakuirali i nisu uništili skladišta goriva, koja su Njemci odmah iskoristili da napune gorivom 3 preživjela Bf-110 koji su pomogli u patrolama oko zračne luke. To popodne su oborili jedan britanski Short Sunderland koji je došao u izvidnicu, a tom prilikom je narednik Ogwyn George preživio pad zrakoplova s visine od 1 km bez padobrana. 9. travnja u 6 ujutro situacija s njemačke strane bila loša. Oslo i Kristiansand su odbili prvi val napada, zračne luke nisu bile zauzete, a uspješne invazije u Narviku, Bergenu i Trondheimu su bile odsječene i bez podrške. Kraljevska mornarica je isplovila u potpunosti i gospodarila je morima između Njemačke i Norveške. Napetost u hotelu Esplanada u Hamburgu je bila nevjerojatna. Činilo se da će sve pripreme i sav rizik biti uzalud. General Falkenhorst, zapovjednik invazije, je odgodio svoj dolazak u Oslo, no pojedinačnim naporima njemačkih zapovjednika, norveškom neodlučnošću i, ponegdje čistom srećom, situacija se za nekoliko sati okrenula. Oslo nije bio pod masovnim zračnim napadima, no kako je bilo jasno da Norvežani pružaju otpor i da je mirna okupacija propala, započeli su zračni napadi na norvešku utvrdu Akershus u gradu. Zajedno s njemačkim trupama koje su ulazile u grad sa zračne luke Fornebu i bez vlastitih trupa koje bi im se mogle suprotstaviti, Oslo je uz dopuštenje premijera proglašen slobodnim gradom. Kapitulacija je potpisana u 14 sati i Oslo je ubrzo potpuno okupiran. Taj dan u njemu je bilo manje od 1000 Njemaca. No idući, 10. travnja, su stigli Lutzow i Emden i donijeli dodatna pojačanja. Prvi transportni brodovi s teškom opremom su stigli tek 12. travnja. Pažljivo razrađen plan je postao gola improvizacija. Preživjeli iz Blihera su preuzeli lučke operacije i rekvirirali norveške brodove do kojih su mogli doći. Njemcima je trebalo tjedan dana da dopreme dovoljna pojačanja da nastave napredovati u ostatak Norveške. Nakon napornog 8. travnja provedenog u sjednicama i bez pravog zaključka, generali i političari su uglavnom morali biti probuđeni kad su u 23 sata došle vijesti o ratnim brodovima na ulazu u Oslofjord. Glavni zapovjednik, general Lake, je taman došao do svog ladanjskog imanja izvan Osla i isprva je odbio vratiti se u grad. Nova sjednica vlade je organizirana u 2 ujutro i s obzirom na sve gore vijesti iz Oslofjorda naređena je djelomična i tiha mobilizacija u južnoj Norveškoj. Tiha mobilizacija je značila slanje poziva poštom ili telegramom i trajala bi barem 3 dana. Također, mobilizacija nije mogla biti brza niti uz najbolju volju. Puške i ostalo oružje je držano odvojeno od udarnih igala i streljiva koje bi bilo na drugim lokacijama kilometrima daleko. To je bila mjera kojom se sprečavalo da mogući civilni neredi poput onih u 20-ima prerastu u oružane pobune. Sad je to bio ozbiljan problem za obranu države. Budući da su dan ranije postavljali minska polja, ministri su vjerovali da je britanska mornarica isplovila i da će spriječiti njemačka iskrcavanja.
Načelnik glavnog stožera Hatledal se svađao s ministrom odbrane Ljunbergom i generalom Lakeom zahtijevajući potpunu i hitnu mobilizaciju. No Ljunberg nije popuštao. Naredbe za tihu i djelomičnu mobilizaciju su pisane rukom do 5:30, no poštanski uredi su se otvarali tek u 8 sati 9. travnja kad su zaista i poslani. Ovdje ponovno imamo različita svjedočanstva različitih aktera. Ljunberg i ostali ministri tvrde da je oko 5 ujutro nakon zaprimanja njemačkog memoranduma od strane veleposlanika dana naredba za punu mobilizaciju telefonom, no u glavnom stožeru tvrde da takav poziv nikad nije zaprimljen. U svakom slučaju, opća mobilizacija ujutro 9. travnja nije provedena. Komunikacija vlade i vojske je i dalje u ključnim trenucima bila potpuno neučinkovita. Njemački memorandum je bio napisan na 19 stranica i isticao je da nema neprijateljskih namjera, no da se ne može dopustiti vojna okupacija Norveške od strane saveznika. Zahtijevala se norveška suradnja i predaja, što bi ih automatski učinilo neprijateljima Velike Britanije i Francuske. Njemačkom veleposlaniku ministar vanjskih poslova Koht je citirao samog Hitlera: "Narod koji se pokorno predaje nasilniku ne zaslužuje da živi." Ti zahtjevi su stoga odbijeni. Njemački veleposlanik je rekao da to znači rat. "Rat je već započeo", odvratio je Koht. To se događalo u 5:20 ujutro kad je Blicher već tonuo, a njemački brodovi se približavali i ostalim norveškim lukama Trondheimu, Bergenu, Kristiansandu, Egersundu i Narviku. Budući da je Oslo bio pod neposrednim napadom, norveški parlament je donio odluku o evakuaciji u Hamar, 130 km sjeverno. Organiziran je poseban vlak koji je kretao u 7 sati ujutro. Kralj Hakon je također pristao na evakuaciju, a na posljedku i norveška vlada. Iako su njemački brodovi za sada bili zaustavljeni, situacija se mijenjala iz minute u minutu i obrana Osla nije bila zagarantirana. Njima se pridružilo i britansko veleposlanstvo nakon što je spalilo sve osjetljive dokumente. Ove dvije odluke o odbijanju njemačkih uvjeta i pravodobnoj evakuaciji su u nizu loših odluka tih dana omogućile preživljavanje norveške vlade i svrstavanje na ispravnu stranu povijesti. Većina norveških zlatnih rezervi su se već nalazile u SAD-u, no i preostalih 50 tona je ukrcano u kamione i poslano u Lillehammer to jutro. Norveška vojska je osnovala zajedničko vrhovno zapovjedništvo i evakuirala se u hotel u Slemdalu, sjeverno od Osla. Glavni zapovjednik Lake je htio svratiti do svog imanja i rekao je da će doći do 10 sati. Međutim, hotel je bio pun civila i nije mogao u tom trenutku primiti vojno zapovjedništvo. Zato je načelnik Hatledal donio odluku da se produži za grad Eidsvoll, gdje se Lake pridružio kasnije vlakom. Pomorsko zapovjedništvo im se pridružilo tamo tijekom dana jer je njihova rezervna lokacija Smedstad bila odsječena zbog preopterećenja telefonskih linija. Zapovjedništvo norveških oružanih snaga je stoga bilo u stanju raspada prvi dan invazije 9. travnja. Njemački agenti i pomorski ataše su uzalud čekali njemačke brodove na dokovima Osla, dok je zračni ataše Spiller došao do Fornebua gdje se spojio s njemačkim trupama. Na njemačkim brodovima su bili posebni odredi koji su trebali zarobiti kralja Hakona, no oni su očito zakasnili za tu zadaću. Spiller je odlučio tu zadaću preuzeti na sebe. Organizirao je jedinicu od 79 padobranaca. Ukrali su 2 automobila, kamion i 3 autobusa i 9. travnja u 17 sati krenuli sjeverno, bez posebnih naredbi i na Spillerovu inicijativu. Ceste su bile pune civila, ali i vojnika koji su se evakuirali iz Osla. U 2 ujutro kod Midskokena, nekih 100 km sjeverno od Osla i 20 od Hamara, naletjeli su na cestovnu blokadu koju su držala 93 norveška novaka i dobrovoljca. Imali su 2 strojnice od kojih se jedna zaledila i 40 metaka svaki. Padobranci su se raspršili i krenuli u napad, no Spiller je bio jedan od prvih koji je poginuo. Bez njegovog vodstva i jasne misije, njemački napad je zaustavljen. Stradalo je 6 padobranaca i ostali su se povukli autobusima. U mraku nije bilo jasno koliko je snažan norveški otpor i budući da su se nalazili duboko u neprijateljskoj pozadini, postojala je snažna mogućnost da budu opkoljeni i eliminirani.
Tako je završio Špilerov prepad koji je međutim izazvao daljnju evakuaciju kralja i parlamenta u Elverum. Vojno vodstvo se ponovno evakuiralo u Renu. 11. travnja general Lake je smijenjen i zapovjedništvo je preuzeo general Otto Ruge. Pod njegovim znatno odlučnijim vodstvom norveški otpor je postao daleko organiziraniji. Prvi rezultati mobilizacije su također dali mogućnost strategije postepenog povlačenja u očekivanju savezničke intervencije, no također dio skladišta vojne opreme je u nekim slučajevima već bio osvojen. Hatledal je razvio zdravstvene probleme i morao je biti smijenjen, a zapovjedništvo je uskoro ponovno premješteno, ovaj put u Lillehammer. Kralj i princ su 11. travnja zamalo ubijeni u njemačkom zračnom napadu od kojeg su pobjegli u šumu. Tada se i norveška vlast premjestila u Renu i potom Lillehammer. Quisling, kako smo rekli, nije bio dio njemačkih planova. 3. travnja se sastao s agentima Abwehra u Kopenhagenu koji su ga ispitivali o norveškoj obrani, no nije mu ništa rečeno o operaciji Weserübung. Nakon britanske intervencije znao je da dolazi invazija, britanska ili njemačka. Uzeo je sobu u hotelu u Oslu da bude blizu događanja. Čitav dan nije znao što se događa, no Hans Wilhelm Scheidt, njegov politički kontakt do NSDAP-a, ga je potaknuo da preuzme vlast u Norveškoj. Scheidt je tvrdio da za to ima podršku Hitlera. Ako je to istina, za to ne postoje dokazi u ostalim institucijama, već je vjerojatno bilo ispregovarano preko NSDAP-a, nacističke stranke. Quisling je otišao do zgrade norveškog radija i u 19:32 održao proglas kojim preuzima vlast u Norveškoj. To je bio državni udar koji je izvela jedna jedina osoba, jedinstven u povijesti. Kao dio svog proglasa spominjao je poraz norveške vojske i objavio novu vladu, a većina članova pročitanih na tom popisu nije uopće znala da su na njemu. Njemačko zapovjedništvo, veleposlanik Brauer, Falkenhorst, von Ribbentrop, nisu uopće znali što se događa. No kad su došli do Hitlera, on je dao naredbu da se Quisling prihvati. Vjerojatno je donio tu odluku u tom trenutku, budući da nije bila dio prethodnih planova. No, Quislingova vlast je bila kratkog vijeka. Norveški zapovjednici ga nisu slušali kao niti državni službenici, a i kralj Hakon ga je odbio kao mogućeg premijera 10. travnja. Štoviše, rekao je da će radije abdicirati nego ga ikad prihvatiti kao premijera. Većina ministara koje je najavio se nisu nikad pojavili u Oslu, a neki su se čak i priključili norveškoj vojsci. Quisling je bio ideolog, no vrlo loš operativac, što su i agenti Abwehra javljali u Berlin. Stoga je vrlo brzo prestao biti koristan Hitleru i Njemačka je nastavila pregovarati s kraljem Hakonom u okviru upravljačkog vijeća. Quisling više nije spominjan. 13. travnja mu je zabranjeno da koristi radio i 15. travnja je maknut sa svih funkcija. Pojavit će se kasnije, 42. godine, u okviru formiranja vlasti, no te 40. više neće igrati nikakvu ulogu.